I evo nas već u Iloku, mjestu gdje je vino stil života. Naša grupa uživala je u razgledanju okoline. Predivan je dan i pravo vrijeme da doznamo nešto više o ovom gradu starina i vina, gdje su se, ne slučajno, smjestili vinski podrumi, koje s nestrpljenjem želimo posjetiti. A okolina je toliko lijepa i pitoma, da je naš Joža dobio želju zapjevati još jednu pjesmu iz tog kraja. Lijepi pozdrav iz našega Vukovara, prelijepog plavog Dunava. Rastao sam po kraju Dunava, u vukovarski lijepi obala. U vukovarske obale lijepe mlade šokice, u srcu su mome samo ostale. U vukovarske obale lijepe mlade šokice, u srcu su mome ostale. Kada bi se opet rodio, nikada se ne bi ženio. Spavao bi curama, što rasla kraj Dunava i mahao lijepim bijelim lađama. Spavao bi curama, što rasla kraj Dunava i mahao lijepim lađama. Divno je bilo slušati ovu lijepu pjesmu koja je ispjevana baš na pravom mjestu, otkuda se širi pogled na široki Dunav. I upravo ovdje, na desnoj obali Dunava, u najistočnijem gradu Republike Hrvatske, smjestili su se Iločki podrumi. Ovdje se nastavlja više tisućljeća stara tradicija uzgoja vinove loze i vina visoko kvalitetnog sortimana sa vinogradima koji su se u valovitom platojima zapadnih obronaka Fruške gore spuštaju prema moćnom Dunavu. Rečeno nam je da se ovdje godišnje proizvede oko 4 milijuna litara vina. Osim toga, razvijena je i jedinstvena turistička i ugostiteljska ponuda, povezujući sadržaje turističke destinacije s vinarstvom i vinogradarstvom. Konstantno unapređivanje kvaliteta vina kao glavne odrednice u poslovanju Iločkih podruma učinili su ovo glavnim nositeljima razvoja Iloka kao vinske destinacije Srijemskog vinogorja, Hrvatskog Podunavlja i ovoga dijela Europe i svijeta, o čemu svjedoče brojna priznanja osvojena na najprestižnijim domaćim i međunarodnim stručnim vinskim ocjenjivanjima, te mjesto jedinog hrvatskog podruma ucrtanog u kartu Europe. Tu je veliki restoran koji je uređen na tradicionalni način, a gdje su nas kasnije, nakon razgledanja, obilno počastili pravim domaćim specijalitetima i gdje smo mogli uživati u tramincu i graševini.
A uz dobru kapljicu uvijek je dobro i lijepo zapjevati. Pa idemo, dečki, vrijeme je ponovno za zabavu i ples. Recite mi, što vas je do sada najviše dirnulo na ovom putu? 7. je dan, a utisaka je puno. Najprije kad smo stigli u Zagreb, meni jel'de su suze došle, jer smo došli na našu zemlju. Dirnulo nas je groblje, dječice, one tamo u onaj domu, a drugo je sve bilo super. Sve nam je bilo dobro, meni je 9. put doći u Hrvatsku, ne sa grupom, ali ovo je bilo drugačije, lijepo, sve nam je, ja sam zadovoljna. I super nam. Naša grupa stigla je u Vukovar, taj napačeni za nas sveti grad, jer puno je krvi za njega proliveno i zato je bio i biti će naša svetinja. S čudom promatramo te sada lijepe zgrade i pitamo se, pa zar je moguće da su se tu ne tako davno vodile najteže bitke? Grad je vrlo tih. Kao da su se ljudi povukli u svoj mir i liječe uspomene koje se nikada ne mogu i ne smiju izbrisati. Vukovar je uvijek bio naš ponos i naša dika i zato mu poklanjamo ovu dirljivu pjesmu. Vjetru uz šapat, s pjesmama lišća i cvijeća, divan si ti u to doba, ljepote pune si dan, šume i polja te krase, priroda divna je sva, svakoga ti rado primaš, ljepotu pružaš mu dan. Divni moj, Vukovare ti, u tebi lijepo je živjet, u tebi su moji svi. O divni moj, Vukovare ti, u tebi lijepo živjet, u tebi su moji sni. Dunav je vjera iz tebe, a Vuka dijeli te tad, daje ti imena dva, stari i novi grad. Kad su tom podne nad gradom, mjesec te oba sjažu, tišina dok svuda pada, Dunav je vjeran ti drug. O divni moj, Vukovare ti, u tebi lijepo je živjet, u tebi su moji sni. O divni moj, Vukovare ti, u tebi lijepo
Poslije ove lijepe pjesme, puni emocija, nastavljamo hodanje Vukovarskim ulicama. Ova ruševna zgrada pred nama živo je sjećanje na rat koji je duboko ranio ovaj lijepi grad. Naš vodič se pobrinuo da nam pokaže svaki važniji objekat i u detalje objasni situaciju u ovom gradu i što je s njegovim ljudima. Pažljivo slušamo i razmišljamo o svemu tome. Put nas je tako doveo do velikog križa na kojem piše žrtvama za slobodnu Hrvatsku. Kroz glavu nam prolaze misli o svima onima koji su dali živote za našu domovinu. I dok nam vodič priča i pokazuje, mi smo iskoristili trenutke za fotografiranje, pa da zabilježimo uspomene na naš posjet ovom napaćenom gradu. Fra Marijan nam je nakon srdačnog razgovora želio prikazati sve ono što je vezano uz crkvu, njenu povijest i kako su 1991. godine crkva i samostan teško stradali u srpskoj agresiji na grad Vukovar i Hrvatsku. Ovo zvono ostalo je kao spomen na zlodjelo kojeg su oni počinili. Doznali smo tako kako su Franjevci ostali sa svojim narodom u gradu tijekom srpske opsade grada Vukovara. S vukovarskim hrvatskim pukom bili su deportirani i mučeni u srpskim logorima. I naša grupa bila je zadovoljna i sretna što smo posjetili župu Svetog Filipa i Jakova, što smo se družili i što smo vidjeli našeg poštovanog svećenika iz Sidneja, fra Marijana Glamočaka. A sada dolazimo do najtužnijeg dijela našeg putovanja. Posjetili smo memorijalno groblje žrtava Domovinskog rata Vukovar. Sa tugom gledamo ovo veliko polje gdje je ekshumirano 938 tijela i na tom mjestu postavljeno 938 bijelih križeva. Među grobovima pronašli smo i pomolili se na grobu hrvatskog junaka Blage Zadre i njegovog sina Roberta. Spomen dom Ovčara, tužni spomen na najveći zločin u Domovinskom ratu. Srpski agresor ovdje je pogubio 261 ranjenika i civila. U mračnom prostoru na zidovima postavljene su slike i imena žrtava, koji se poput zvijezda pale i gase, a u sredini svijeća koja uvijek gori. Hvala svim onim hrabrim ljudima za njihove živote, za njihovu hrabrost. Hvala što su obranili naš Vukovar i našu domovinu Hrvatsku.